kćeri vladara svijeta, Murat Hana, sina Selimova, preuzvišeni dobrotvor Muhammed Paša, koji je trojici vladara odano bio veliki vezir, učini najveću divnu zadužbinu, nek mu je gospodar u dobro upiše. U čistoj nakani sagradi svojim milosnim pogledom golem most preko rijeke Drine. Izrada mu je bila tako lijepa da onaj koga vidi misli da je jedno zrno bisera na rijeci, a nebeski svod da mu je školjka. Bože daj da zgrada njegova sjaja i njegova života bude čvrsta. Podaj mu, gospodaru Bože, šta zaželi na ovom i onom svijetu. Kada je 1546. godine za admirala turske flote postavljen kapidži Baša Mehmed Sokolović, mnogi su se pitali ko je taj visoki, lijepi, pažljivo odnjegovani čovjek koji je zadobio sultanovu milost, briljantnog ponašanja, veoma sređen, pribran, odmjeren, brižljivo obrazovan u islamu, prijatan svojim poznavanjem zapadnih jezika i književnosti, omiljen u dvorskim krugovima, uzdržan od uplitanja u njihove intrige. Budući veliki vezir trojice sultana Sulejmana Veličanstvenog, Selima II. I Murata III., rođen je oko 1505. godine u selu Sokolovići u Višegradskom Kadiluku. Porodica iz koje je poticao pripadala je redu starog srpskog plemstva. Otac mu se zvao Dimitrije, a dječaku su na krštenju dali ime Bajo. U Otomanskom carstvu primio je islam, dobio ime Mehmed i bio školovan u Jedrenskom saraju. Istakao se u brojnim bitkama osmanske vojske, a svoju vojnu vještinu potvrdio je pobjedom u bici pod Sigetom, u kojoj je život izgubio sultan Sulejman Veličanstveni. Diplomatski i vojni uspjesi otvorili su put Mehmed Paši ka položaju prvog činovnika carstva. 28. jula 1565. godine unaprijeđen je na položaj velikog vezira. Kamen je istoznačnica spoznaje. Spoznaja tajni građenja i razumijevanja svijeta sadržana je u više od 470 kamenih građevina, zidanih od 1538. do 1586. godine, prema nacrtima i uz nadzor glavnog graditelja Osmanskog carstva, Mimar-paše Sinana. Kada je porozna i čvrsta stijena u Majdanu banja, u brdu pored Drine, doticana rukama kamenara i klesara prema zamisli tog carskog graditelja, suvremenika Albertija i Mikelanđela, a prema želji velikog vezira Mehmed Paše Sokolovića premostila hirovitu i duboku Drinu Višegradu. Trajnošću mosta osjedlana je nestalnost boja. Most je podignut 985. godine po Hidžri ili 1577. godine po Kristu. Dug 185 metara, 4 metra, 30 centimetara širok. Ali ovu je građevinu bolje mjeriti korakom, dodirom ljudskog stopala i ljudske ruke. Za svakog čovjeka tako ona ima drugčiju, posebnu mjeru. Sinan je iz mašte u tvar prenio 11 kamenih svodova što se s nebom zrcale u zelenoj vodi, kao da temelji tog mosta nisu usječeni u tlo riječnog korita, nego je spušten tu i pluta na izvrnutim svodovima utopljenih u nebo. Svaka slika mosta zapravo je slika 22 svoda, koji u simbolici tog broja svjedoče svu dramatičnost postojanja, ljudskog trijumfa i ljudske okrutnosti. Ako su Mehmed Paša Sokolović i Sinan mostu udahnuli život, onda ga je Ivo Andrić ovjekovječio, uzevši ga kao inspiraciju za svoje glasovito djelo Na Drini ćuprija. Djelo koje mu je donijelo svjetsku slavu dobitnika Nobelove nagrade. Ne može biti slučajno što je Andrić odabrao upravo rijeku Drinu i most na njoj, da prikaže jednu od svojih obsesivnih tema. Nestalni život bosanskog čovjeka na višestrukoj granici, duhovnoj i fizičkoj, kako on to kaže. Tu granicu predstavljala je rijeka Drina. Ali u konačnoj autorovoj viziji ne kao nepremostiva, nego upravo suprotno. Po Sinanovom naumu i nacrtu premošćena prepreka preko koje u oba smjera struji i kola ljudski život, a s njim sve ono što život donosi i odnosi. Most na posljedku materijalizira umitski simbol narodnih vjerovanja i iščekivanja, ostvarenje neugasle čovjekove potrebe za pričom i pričanjem. Svi mi umiremo samo jednom, a veliki ljudi dva puta. Jednom kad ih nestane sa zemlje, a drugi put kad propane njihova zadužbina. Jeste ona... Među vremenu je most na Drini nadrastao i one koji su mu udahnuli život i one koji su ga literarno proslavili. Zato je ova zadužbina zaslužila da postane zadužbinom svijeta.